usvojili predloženi zaključak. I sada dajem stanku. Za Zajmović Mirsad. U toku 2018. godine održana je ukupno 61 sjednica, dakle statistički gledamo. I to 33 redovne sjednice vlade, od čega je jedna tematska i 28 hitnih sjednica, od čega su 3 sjednice održane u Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, a 11 telefonskim putem. Na sjednicama je vlada razmatrala ukupno 1390 tačaka dnevnog reda, po čemu je ukupno utvrđeno 33 prijedloga zakona koji su upućeni u parlamentarnu proceduru. 22 nacrta zakona koji su upućeni u parlamentarnu proceduru, 11 prijedloga odluka koji su upućeni u Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine na razmatranje i donošenje. 27 izjašnjenja na amandmane na prijedloge zakona, 2 amandmana na prijedlog zakona, 23 mišljenja odgovora na prijedloge zakona koji su također dostavljeni Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Vlada je tokom 2018. godine ukupno prihvatila, odnosno utvrdila 9 izjašnjenja na inicijativu za autentično tumačenje pojedinih odredbi zakona i drugih propisa, 78 mišljenja na inicijativi za donošenje izmjene zakona. U skladu sa zakonom o vladi FB na sjednicama vlade donosi sljedeće akte: uredbe, odluke, rješenje i zaključke. Vlada je 2018. godine donijela ukupno 16 uredbi, 643 odluke, 101 rješenje i 583 zaključaka. Ukupan procenat izvršenja planirane aktivnosti na nivou vlade Federacije Bosne i Hercegovine u 2018. godini bio je 86%.